Kako se čuvaju običaji, pjesme i plesovi, njeguje tradicijska kultura i promiče kulturno-umjetnički amaterizam, dobro znaju u općini Sibinj. Kulturno-umjetničko društvo Tomislav uz potporu općine s tim ciljem prije 3 godine pokrenulo je smotru folklora. Smotra se zove u Sibinju Lipo selo naše. Večeras će biti 9 grupa, a bit će dječja skupina iz Gornjih Andrevaca, znači bit će iz Vinkovačke županije, iz Karlovca imamo društvo. Biti smo obuhvatili 4 županije. Na središnjoj pozornici u Sibinjskom parku predstavila su se društva s tradicijom kraja iz kojega dolaze. Sa svim bogatstvom autohtonih pjesama, plesova, narodnih nošnji. Mi smo inače iz Osječko-baranjske županije i isključivo plešemo Slavoniju i slavonska kola. Tako da će to biti jedno šetano kolo, kolenike koje dolaze i kažu da su zabilježene iz našeg Podgorača. Aktivnih članova ima do 40, ali imamo i dječju folklornu skupinu koja nam popravlja prosjek. Radimo u kontinuitetu već 29 godina. Mi ćemo se večeras predstaviti sa običajem košnje u našem kraju. Inače, Kulturno-umjetničko društvo Sveta Ana Vučjak djeluje od 1996. godine. Aktivnih imamo 50 članova u folklornoj, pjevačkoj, tamburaškoj i dječjoj sekciji. Predstavljali smo naš kraj i našu županiju na smotrama diljem Hrvatske i inozemstvu. A evo danas smo se odazvali pozivu prijateljskog društva Tomislav da prisustvujemo smotri u Sibinju. Folklorni program obogatila je etnorevija autorice Tatjane Jurišić. Ja sam se u biti etnodizajnom počela baviti prije 15 godina. Tad sam svi su me onako u čudu gledali. Ali evo, ustrajna sam u tome jer htjela sam se baviti nečim što se niko još, mislim, nije da nije niko, ali malo ljudi se bavi i u Slavoniji, a kamoli u Hrvatskoj etnodizajnom. Vodim udrugu za očuvanje tradicijske baštine, tako da evo u tim sam negdje vodama. Organizacija smotre tek je jedna u nizu aktivnosti KUD-a Tomislav. Oni kroz cijelu godinu okupljaju mještane općine svih generacija. Društvo djeluje više od 60 godina. Bavi se očuvanjem tradicije Sibinjskog kraja, pjesama i plesova, prikupljaju narodne nošnje, te svo to kulturno bogatstvo predstavljaju diljem Hrvatske, no i u inozemstvu. Imamo pjevačku skupinu pri KUD-u s okolice, njih ima nekih 20, a sami kudovaca ima oko 40. Znači radi se, baš se radi punom parom. Imamo nastupa dosta, planiramo ići ove godine u Ohrid, tamo na smotru. Mi stvarno ima puno nastupa i radimo. Evo i ovom prilikom moram pohvaliti našu općinu Sibinj koja stoji iza nas, znači da je nema, ne bi ovo sve mogli odraditi bez obzira koliko se mi trudili i vježbali i probali. Ako nema putovanja, naravno da se onda gubi i volja za tim plesom. I ove godine nagrađujemo naš KUD, iće ove godine i u Makedoniju na jedan međunarodni susret, tako da ja uvijek kažem što je selo, odnosno što je općina bez KUD-ova, bez udruga, jer da nema njih ne bi bilo niti nas, niti izgubila bi se i cjelokupna i kultura sela i običaja, tako da treba ih podupirati. Općina uistinu izdašna sredstva za sva 3 KUD-a izdvaja, tako da se nadam da je suradnja uistinu dobra. Ja sam također isto zadovoljan, ponosan na sve njih, jer ovo se rade ljudi koji su volonteri, koji to rade, evo, što to vole, što čuvaju tradicijske vrijednosti i mislim da ih treba nagraditi za njihov rad. Smotra Oj Sibinju Lipo selo naše tako je još jednom predstavila neprocjenjivo bogatstvo koje vrijedno čuvaju folkloraši i tako su garancija da će se kulturno nasljeđe sačuvati i za generacije koje dolaze.